Evo, da ne duljim, dajem riječ gospodinu Blaženku Bobanu, županiju Splitsko-dalmatinske županije. Izvolite. Željko Milardović, kada je za 3 godine prvi put došao kod mene, idemo nešto pokrenuti u gospodarskom smislu, u energetskom smislu, 2/3 hidropotencijala je na području naše županije. Održivu, konkurentnu i pristupačnu energiju. Razno živjeti upravo obnovljivi izvor energije. Zbog toga i Hrvatska potencijal vidi u novim tehnologijama. I veseli me to što više manje to već svi znate, a da je već objavljen i natječaj preko Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, da će se ono što smo već dugo najavljivali poticati.